isti. S obzirom na značenje, ali i s obzirom i na količinu novca koju smo uložili u cjelokupni ovaj sustav. Dakle, nalazimo se na gradilištu jednog od najmodernijih sustava gospodarenja otpadom u Hrvatskoj. Vi ste vidjeli ovih zadnjih dana kako neki gradovi imaju ogromnih problema sa gospodarenjem otpadom, kako su još uvijek neizgrađeni kompletni sustavi. Grad Bjelovar ne spada u tu kategoriju. Dakle, nalazimo se na mjestu gdje se ulaže 100 milijuna kuna u sustav gospodarenja otpadom, koji će biti jedan od najmodernijih u Hrvatskoj, koji će biti mali, efikasan, funkcionalan. To mali stavljamo pod znakove navodnika, jer ovaj sustav ovdje je sasvim dovoljan da pokrije i riješi probleme gospodarenja otpadom cijele Bjelovarsko-bilogorske županije, a vrlo vjerojatno u budućnosti i malo više od toga. To jest, konkretno ovdje nalazi se proširen sustav dolina. Dakle, mi smo ga dodatno proširili i praktički na taj način u budućnosti riješili pitanje gospodarenja otpadom grada Bjelovara za sljedećih minimalno 30 godina. To je koštalo nekih 5 do 6 milijuna kuna. Nadalje, grad Bjelovar, zahvaljujući i prijašnjim vlastima, ali isto tako i politici kontinuiteta, koju ću posebno se osvrnuti poslije, dakle, jedan sustav koji gradimo već dugi niz godina, sad je doživio svoju kulminaciju, gdje smo mi dodatno uspjeli praktički 5 do 12 povući maksimalna sredstva iz europskih fondova da bismo upravo napravili ovakav jedan cjelokupan sustav. Ovdje se nalazi iza mojih leđa projekt koji će biti građevinski vjerojatno završen do kraja godine, a u proljeće sljedeće godine ja vjerujem da će biti u punoj funkciji i u nekakvom pripremnom radu. Dakle, sortirnica 45 milijuna kuna, ovdje otprilike nekih 7 milijuna kuna reciklažno dvorište, drugo reciklažno dvorište u gradu, s čime ispunjavamo apsolutno sve propise, uvjete i zahtjeve koje je postavila pred Hrvatsku Europska unija. Grad Bjelovar je sad spreman u potpunosti. Imamo isto tako gotovo 15 milijuna kuna vrijednu kompostanu, koja će isto tako biti, ja se nadam, gotova, građevinski govorim, gotova do 12. mjeseca. Dakle, onda slijedi opremanje, dakle, koje će potrajati sigurno jedno par mjesec, dva, tri. I poslije toga, dakle, imamo sustav kanti, dakle, otprilike 4 milijuna kuna, mislim da su koštale kante, plus, dakle, reciklažno dvorište koje je već napravljeno u gradu Bjelovaru, isto nekih 5 do 6 milijuna kuna, dakle, plus nabavka kamiona, opreme, svega toga, mi smo u ovaj sustav uložili preko 100 milijuna kuna, a da ne govorim i o projektima poput odvoji po boji, gdje smo građane educirali kako na koji način treba razdvajati, kako na koji način jedan suvremen, moderan način razmišljati o otpadu. Otpad nije problem, otpad je izazov, ali otpad će biti isto tako i rješenje. 2015. kao referentnu i nacionalnom strategijom predviđeno smanjivanje količina otpada koji se odlažu na 40% te količine. Mi smo dakle sad dosegli 12.000 tona godišnje koje odlažemo, a krenuli smo od 23.000 tona u najjačim godinama. Dakle, učinak je evidentan, napredak je mjerljiv. Međutim, sa ovim pogonom za kompostiranje dodatno će se dakle izdvojiti otprilike 30 do 40% ovog miješanog komunalnog otpada koji se sad odlaže, a koji je bio razgradive frakcije, i on će biti obrađen ovdje. Time ćemo mi biti vrlo brzo, vrlo blizu ili u potpunosti ispuniti zadani cilj. Europskim fondovima više nema. Dakle, samo pogledajte primjer Piškornice. I sve će vam biti jasno. I tu ćemo mi biti, budimo realni, oštećeni. Jer onaj dio otpada koji nećemo moći odložiti, koji nećemo moći ovdje zakopati, taj dio, jedan dio otpada bi trebao ići u Piškornicu, nažalost nema kurića, jer je prilika propuštena. Dakle, i zato smo mi 2019. Ivan i ja smo sjeli i razgovarali, smo već tad znali, moglo se vidjeti da od ovog neće biti ništa,
I onda smo rekli, rekao mi Ivan sa svojom ekipom, gradonačelniče, sad je vrijeme krenuti planirati, ajmo mi napraviti svoj reciklažni centar. Tad je bili, sjećate se, oni takozvani CGO-i, Centri za gospodarenje otpadom, pa je onda bilo natezanja političkog godinama, hoće li to biti CGO Doline ili će biti CGO Piškornica. Na kraju su oni to prevagnuli, oni su trebali izgraditi CGO Piškornicu. Sjećate se svih onih afera oko CGO Piškornica i mi smo pravilno odlučili strateški, to što smo imali viziju, što treba napraviti i napravili smo svoj, nazvali smo ga reciklažnim centrom. I u budućnosti će ovo biti stvarno u budućnosti vrlo bliskoj, budućih 6 mjeseci, 7, 6 do 8 mjeseci, ovo će doista biti pravi reciklažni centar.